Pozdravljam vam na uspješnom završetku školske godine i budite sretni tokom ljetnog raspusta, ali se i radujte novoj školskoj godini. Drage učiteljice i učitelji, vama je doista stalo do nas. Kad nas pitate kako smo ili jesmo li dobro, vi to uistinu mislite i želite čuti naš odgovor. Želimo vam lijep raspust i poželit ćemo vas. Kroz život, da bi se ostvarili snovi, nije dovoljno samo imati planove. Mora se i puno raditi da bi se o njoj ostvarili. Čestitamo vam na još jednoj odlično završenoj školskoj godini. Uživajte u ljetnom raspustu. Ništa nije nemoguće. Upravo takav kakav jesi, poseban si, jedinstven. Ne odgađaj za sutra ono što možeš napraviti danas. Voli prirodu i vidjet ćeš ljepotu u svemu oko sebe. Nađi vremena za rad. Rad je cijena uspjeha. Nađi vremena za igru. Igra je tajna vječite mladosti. Nađi vremena za čitanje. Čitanje je osnovna mudrost. Dragi učitelji, puno ćete nam nedostajati. Hvala vam na svemu što ste nas naučili, što ste bili uvijek tu za nas sa svim našim raznolikim potrebama. Odmorite se i vi. Ovo je ukrašavaj kamen. Kad god je dosadno čita, posjeti neku biblioteku. Prihvati barem dvije obaveze u kući. Reci nekom da ti je draga, draga. Smije se dok te obraz i trbuh ne zabole. Ponašaj se prema drugima onako kako želiš da se drugi ponašaju prema tebi. Za svaku minutu koju provedeš u ljutnji izgubiš 60 sekundi sreće. Lijepe riječi griju sva srca, svojim radom možeš postići sve što želiš. Sretan ljetni raspust i budite dobri i sretni. Pogledaj svoje super zaključne ocjene i shvatit ćeš da se upornost i učenje ipak isplati. Nastavi tako i dalje, a sada zasluženo i neopterećeno se lijepo provedi na ljetnom raspustu. Kada nekoga obraduješ, obradovao si i sebe. Budimo kulturni, pametni i dobri svi. Jer kada si dobar prema drugima, to ne mijenja samo tebe, nego i cijel svijet. A ovom je svijetu treba dobrote, sretan ljetni raspust.